da je doprinos hrvatskih policijskih službenika u obrani Hrvatske u Domovinskom ratu nemjerljiv, složili su se sudionici okruglog stola, a koji je organiziran u povodu obilježavanja Dana hrvatskih branitelja Brodsko-posavske županije. Tema je znači značaj, doprinos i uloga hrvatske policije u Domovinskom ratu, koji je stvarno ogroman i široko je područje. Večeras ćemo pokušati, odnosno ovo je prvi u nizu okruglih stolova s kojim krećemo priču, i danas ćemo pozvati sve ratne zapovjednike hrvatske policije, sve pripadnike da nam se priključe ovoj inicijativi, kako bi u dogledno vrijeme izašli sa jednom kvalitetnom monografijom u kojoj bi prikazali kompletan doprinos hrvatske policije u Domovinskom ratu. Policijski službenici, istaknuto je, sudjelovali su u brojnim oslobodilačkim akcijama poput Bljeska ili Oluje, te su doprinijeli stabilizaciji života na našim područjima u vrijeme burnih ratnih godina. Bitno je znači reći da je hrvatska policija prva stala na branik domovine, prva pružila, ponavljam, otpor srpskom agresoru, i gotovo da nema ratišta u Republici Hrvatskoj gdje naši policajci nisu bili. Evo, dovoljno govori, nažalost, jedna tužna činjenica. Prvi poginuli hrvatski branitelj s područja Brodsko-posavske županije je naš Zvonko Mikolčević, koji je stradao u obrani policijske postaje Glina. A ukupno ih je život za domovinu dalo 39 s područja naše policijske uprave. U ratnim akcijama sudjelovalo ih je 3097. Od njih, od tolikog broja, znači imali smo ovih 39 smrtno stradalih, koji su dali najviše. Osim toga imamo 435 osoba policijskih službenika koji su zadobili prostrelne rane ili druga ranjavanja u Domovinskom ratu. Od toga je znači 141 je bilo iz pričuvnog sastava policije, koji isto tako dao veliki doprinos obrani suvereniteta. Još uvijek ih 6 djeluje u policijskim redovima. Iako su danas u miru aktivni članovi društva, mnogi sa sobom nose stare ratne ožiljke. Kao što vidite iz ovih crnih kronika, koje mi možemo tako nazvati, nema dana da neko ne nastrada, da se ne razboli, pa i možemo reći u prošloj godini čak 56, mislim da je umrlo iz naših policijske uprave Brodsko-posavske, koji su umrli u mladim godinama, nisu dočekali nekakvu starost, znači koji su prošli Domovinski rat. Sigurno da je taj broj jako veliki i da tu treba isto dati doprinos, da se tim ljudima malo više pomogne. Policija je tih godina, dodano je na okruglom stolu, bila i okosnica nastanka brojnih drugih vojnih brigada. Recimo, evo, konkretno na našem području, znači kad govorimo o Brodsko-posavskoj županiji, 3. gardijska brigada, odnosno 3. bojna 3. gardijske, je popunjavana i formirana iz redova hrvatske policije. Isto je to i sa 108. brigadom i tako dalje. Oružje ne donosi pobjedu uvijek, nego srce. Mi smo imali to, imali smo srce, imali smo volju, imali smo svoju hrvatsku državu koju smo, zahvaljujući tim našim braniteljima, ponajviše ovim smrtno stradalima i ranjenima, obranili i stvorili je danas takvu kakva je. Oni koji su prvi stali pred agresora, hrvatski policajci, zaslužuju veće priznanje i status, a imena onih poginulih nikada se ne smiju zaboraviti.